politika, iskreno mislim da također poboljšava, odnosno učenicima stvara veću odgovornost samim time što učenici znaju da sada roditelji i ja imamo tu neku dvosmjernu komunikaciju još izražaju. Oni jednostavno, neka statistika pokazuje da se uspjeh poboljša, smanje se izostanci. Učenici, čak imam slučajeva, oni je 50% u odjeljenju učenika zajedno sa svojim roditeljima gledaju u ocenu. Jednostavno, roditelji daju šifre, to je ono nešto što ja na to ne mogu da utičem. I imaju kući svoj nalog, pa pogledaju sa roditeljima, pa mi kažu ujutro, profesore, unali ste sinoć ocenu ili profesore, dešavaju se i greške. Naravno, vidjet ćete kroz autogram, to je moguće normalno upisati, a sa druge strane, jedno sam čak i namjerno inicirao grešku unošenjem neke niže ocene, da bih vidio tu reakciju roditelja i provjerio da li je to praćenje u toku. Naravno, imamo i prikaz neke posljednje posjete roditelja portalu svom roditeljskom, što naravno opet može ukazati odlanskom starešini da li je on važan, da li to interesuje, da li prati svoje stanje.